Nema nezavisnih država, države uopće ne postoje, to je iluzija, nema iluzije. Ali ima je nešto što je ključno, što mislim da je isto dobro primijetiti. Dakle, cijeli pravni sustav je iluzija. Pravni sustav je stvoren da bi kontrolirao ljudsku vrstu i da bi kontrolirao um, duh i dušu. Jer kad, bez obzira, opet kažem, bili vjernik ili ne, stvari moramo uvijek vratiti na sam početak. Dakle, kako je bilo na početku, kako bijaš na početku, tako i sada. U početku, vi ste recimo prvi čovjek na zemlji i sad ste se pojavili na zemlji, oko vas su biljke, životinje, prirodne pojave, klima, sve super, vegetacija, ovo ono, i sad se pojavim pored vas ja. I postoji li između mene i vas, u trenutku stvaranja svijeta, u trenutku našeg susreta, postoji li pravni sustav? Ne postoji, toga nema. Dakle, to je umjetna tvorevina. Ako se već stvara umjetna tvorevina i ako se nas dvojica nešto dogovaramo, pazite, ovo je jako teško ljudima prihvatiti, jer je to promjena kompletne paradigme s kojim su suočeni, s kojim rastu i oni i njihovi roditelji već stoljećima. Ako se stvorio sustav između nas dvojice, tada taj sustav može biti samo stvoren tako da od njega i vi i ja imamo koristi. Ništa drugo. I taj sustav mora biti ispod nas. A mi smo došli do toga da je sustav iznad čovjeka, što je nenormalno. Nenormalno je da je neživo iznad živoga. Živo je to koje može kontrolirati neživo i živo ulazi u odnos sa neživim ili izlazi u odnosa po svojoj volji. A mi smo došli do situacije da čovjek više nema nikakva prava, a da sustav ima sva prava. Dakle, nama već sada vlada umjetna inteligencija, nama ne treba nikakva nova algoritamska umjetna inteligencija, jer ona već sama sada nama vlada kroz države, kroz institucije i kroz pravni sustav. I to je strašno važno za osvijestiti. Živo je iznad neživog. Ja, to je inače definirano u poglavlju 6 povelje o ljudskim pravima Ujedinjenih naroda, to je jedna rečenica, mislim da je to najvažnija rečenica koju čovjek mora znati. Čovjek ima pravo pred zakonom izjasniti se kao osoba. Dakle, moje je pravo izjasniti se kao osoba pred zakonom. Ja se tako ne moram izjasniti. Dok se ja ne izjasnim kao osoba pred zakonom, ja sa sustavom uopće nisam u odnosu. Sustav nada mnom kao živim nema nikakva prava. Ja sam iznad sustava.